Što ako vam kažem da je Kina najveći pobjednik rata u Iranu? Znam da to zvuči ludo i siguran sam da mnogi od vas misle, čekaj malo, nije li jedan od glavnih razloga za ovaj rat bio da se Kini onemogući pristup nafti? Za malo konteksta, poslušajmo ovaj isječak američkog senatora Ricka Scotta. Blokiranje Hormuškog tjesnaca je u redu s moje točke gledišta. Ako nafta više nikada ne ode u Kinu i njihovo gospodarstvo bude uništeno, to bi za mene bio zaista divan dan. Dakle, američki senator misli da će Trump moći srušiti kinesko gospodarstvo pobjedom u ratu u Iranu. Jedini problem s tom logikom je površno razumijevanje senatora o tome kako globalno gospodarstvo funkcionira i jednostavna činjenica koliko su američko i kinesko gospodarstvo međusobno povezani. Ako bi kinesko gospodarstvo propalo, istovremeno bi povuklo i američko gospodarstvo i izazvalo globalnu recesiju. Ali kako ulazimo u 8. tjedan rata u Iranu, 3 stvari ostaju jasne. Prvo, ovaj rat je daleko od završetka. Drugo, Hormuški tjesnac i dalje je zatvoren. I treće, Iran ima puno više utjecaja nego što je itko očekivao. Ali pitanje na koje danas moramo odgovoriti je kako je Kina pogođena i hoće li Kina biti u jačoj globalnoj poziciji nakon što ovaj rat završi. Za početak naše analize želim s vama podijeliti zanimljiv gostujući esej objavljen u New York Timesu pod naslovom Trump ponavlja grešku Jimmya Cartera o Iranu i nafti. Vidite, nakon Iranske revolucije 1979. godine, Jimmy Carter je počeo raspoređivati američke ratne brodove u Perzijskom zaljevu kako bi štitio tankere s naftom koji prolaze kroz tu regiju. Bio je to hrabar potez koji je na kraju propao, jer je Iran od tada uspio ojačati svoju vojsku i utjecati na protok nafte iz te regije. Ali sada Trump radi potpuno istu stvar. Čak je prošlog tjedna postavio blokadu na Hormuški tjesnac. Ali najveći problem ovdje je što su Sjedinjene države izloženije šokovima cijena nafte nego bilo koja druga velika sila, uključujući Kinu. Sada će mnogi Amerikanci biti šokirani kad to čuju. Neke od teza koje smo čuli od Trumpove administracije su da su Sjedinjene države najveći svjetski proizvođač nafte i neto izvoznik nafte. Stoga su SAD u najjačoj poziciji na svijetu, a Hormuški tjesnac uopće neće utjecati na američko gospodarstvo. Ali evo u čemu je problem s tom analizom. Nafta se trguje na svjetskom tržištu po jedinstvenoj tržišnoj cijeni. Dakle, kada cijena nafte udvostruči, to povećava cijenu za svaku zemlju na svijetu, uključujući i Sjedinjene države. Zato, kada gledamo rast cijena goriva, ironija je da su upravo Sjedinjene države jedna od najizloženijih zemalja na svijetu porastu cijena. Još jedan veliki problem je što gospodarstvo Sjedinjenih država ima visoku naftnu intenzivnost. To jednostavno znači da Sjedinjene države troše puno nafte kako bi proizvele svaki dolar svog bruto domaćeg proizvoda. Zapravo, gospodarstvo Sjedinjenih država je 40% naftno intenzivnije od kineskog, iako je Kina neto uvoznik nafte i većinu svoje nafte nabavlja iz Perzijskog zaljeva. Čak je i Rusija, koja većinu svojih prihoda ostvaruje iz izvoza nafte, oko 20% manje ovisna o nafti po jedinici gospodarskog učinka nego Sjedinjene države. Vidite, Kina je još prije mnogo godina prepoznala svoju stratešku ranjivost na naftne šokove i neumorno radi na njenom smanjenju. Ne s ratnim brodovima kao Sjedinjene države, već s električnim vozilima i brzom električnom željeznicom koje su sada dominantne diljem cijele Kine. Ako pogledate ovaj grafikon koji prikazuje rast potražnje za naftom u Kini, kineska potrošnja dosegla je vrhunac 2023. godine i od tada svake godine stalno opada. Iskreno govoreći, statistike koje dolaze iz Kine su jednostavno nevjerojatne. 2/3 električnih vozila prodanih širom svijeta prošle godine kupljene su u Kini. A Kina sada prodaje više električnih automobila nego cijelo američko automobilsko tržište. Trump se može smijati koliko god želi električnim vozilima i obnovljivoj energiji, ali možda je njegov bivši prijatelj Elon Musk bio u pravu oko nečega. Električni automobili zaista jesu budućnost i zato je više od 60% automobila na cestama u Kini danas električna. Ali ima puno više u ovoj priči o tome zašto je Kina na kraju najveći pobjednik Iranskog rata. Sve se svodi na obnovljivu energiju. Vidite, kada se zalihe nafte i plina pretvore u oružje, zemlje koje ovise o uvozu ostaju s jednom opcijom. Moraju ubrzati prelazak na obnovljive izvore energije. A koja je zemlja broj 1 u pružanju obnovljive energije? Pogodili ste, to je Kina. Kina posjeduje više od 70% svjetskih lanaca opskrbe solarnom, vjetroenergijom, baterijama i električnim vozilima. Što dulje Hormuz ostane poremećen, to svijet postaje ovisniji o obnovljivoj energiji. LA Times je objavio ovaj sjajan članak pod naslovom Kako iranski rat ide u prilog kineskom ulaganju na električne automobile i solarnu energiju. Istinu o ovoj situaciji podijelio je Sam Reynolds, koji radi u energetskom sektoru Sjedinjenih država. Kineski pristup razvoju energetskog sektora i geopolitici potpuno je potvrđen sukobom u Iranu.
Kineski BYD, jedan od najuspješnijih kineskih brendova električnih vozila u svijetu, sada očekuje da će posljedice rata u Iranu potaknuti rast prodaje 2026. godine. I da budem iskren, ovo je bila izvanredna vijest za BYD. Kineska tvrtka za električna vozila zabilježila je pad godišnje neto dobiti od 19% u 2025. godini, prvi put od 2021. jer je prodaja električnih vozila u Kini počela opadati. Kao što sam ranije spomenuo, 60% automobila na cestama u Kini su električni. Tako da je domaće automobilsko tržište u Kini već zrelo i BYD mora izaći na strana tržišta kako bi ubrzao rast prihoda. Zbog rata u Iranu, interes za električna vozila BYD-a naglo raste, jer potrošači shvaćaju da će visoke cijene goriva potrajati u doglednoj budućnosti. A posjedovanje električnog vozila je najlakše rješenje za složen problem. Ali nisu u pitanju samo električna vozila. U ovom članku Bloomberga pod naslovom "Je li Trump predsjednik koji je izgubio Aziju za Kinu?" ističe se jednostavna činjenica. Zemlje koje su se oslonile na kineske opskrbne lance prolaze bolje od onih koje su vjerovale u Pax Americana. Uzmimo za primjer Pakistan, zemlju koja gotovo svu svoju energiju uvozi kroz Hormuški tjesnac. Na papiru, rat s Iranom je trebao ugasiti njihovo gospodarstvo. Ali prije nekoliko godina Pakistan je donio odluku da investira u kineske solarne panele. Više od 25% kućanstava u Pakistanu sada ima instalirane kineske solarne panele, a ta promjena je dovoljna da pomogne nadoknaditi naftne gubitke koje zemlja trpi zbog ovog sukoba na Bliskom istoku. Ovaj članak tako briljantno sažima stvarnost ove situacije. Amerika će donositi odluke o vašoj opskrbi energijom, neće preuzeti odgovornost za posljedice i onda će otići. Kina će vam prodati tehnologiju koja vam omogućuje da prestanete brinuti o tome što SAD radi. To je snažan citat. I očito je da pod Trumpom svijet nema pojma koji će biti sljedeći potez vlade Sjedinjenih Država. Do sada, u 2026. godini, vidjeli smo kako SAD pokreće vojnu operaciju u Venezueli, prijeti suverenitetu Kanade, prijeti preuzimanjem Grenlanda, još jedne članice NATO-a, pokreće novi rat na Bliskom istoku, a Trumpova administracija sada postavlja temelje za sljedeći rat koji će biti na Kubi. Da bih zaista naglasio ovu poantu, želim da pogledate novu anketu portala Politico, koji su tisuće ljudi iz Ujedinjenog Kraljevstva, Kanade, Francuske i Njemačke pitali jednostavno pitanje: je li bolje ovisiti o Kini ili o Sjedinjenim Državama pod Trumpom? Zanimljivo, 57% Kanađana, 40% Njemaca, 34% Francuza i 42% britanskih građana sada smatra da je bolje ovisiti o Kini za svoju budućnost. Ovo je izvanredna promjena i iskreno pokazuje kako se globalna ravnoteža moći očito pomiče od SAD-a prema Kini. Kako bih vam to dodatno pojasnio, želim da pogledate poruku španjolskog premijera Pedra Sancheza, koji je nedavno posjetio Peking. Sama pozadina njegovog posjeta Kini zapravo je prilično fascinantna. Možda se sjećate da su se ranije ovog mjeseca španjolski premijer i Donald Trump žestoko posvađali, jer Španjolska nije dopustila američkim zrakoplovima slijetanje na španjolske vojne baze. Španjolska je bila najglasniji europski protivnik Trumpovog novog rata na Bliskom istoku, što je razbjesnilo američkog predsjednika. Trump je prozvao Španjolsku, budući da je i ona članica NATO-a, a čak je zaprijetio da će otkazati svu trgovinu između Sjedinjenih Država i Španjolske. Ali Španjolska je ostala pri svom stavu i otišla još korak dalje, odlučivši posjetiti Peking i osobno se sastati s kineskim predsjednikom kako bi potpisali nove trgovinske sporazume. Evo tvita premijera Pedra Sancheza. Na svom 4. putovanju u Kinu primjećujem da sve više kineskih tvrtki vidi Španjolsku kao atraktivnu destinaciju za ulaganje. Nudimo stabilnost, predvidljivost i povjerenje. Danas sam u Pekingu održao sastanak s 10 velikih tvrtki i prenio im da Španjolska ulaže u projekte koji otvaraju lokalna radna mjesta, poboljšavaju našu proizvodnu strukturu i doprinose inovacijama i prijenosu znanja. Ono što je ovdje izvanredno jest promjena koju smo vidjeli u Kini u samo nekoliko godina. Nije prošlo mnogo vremena otkako je Kina naporno radila na privlačenju zapadne tehnologije i talenata da dođu u Kinu i ulažu u zemlju. Ali sada, 2026. godine, svjedočimo potpuno suprotnoj situaciji. Zapadne zemlje odlaze u Kinu i traže od Kineza da dođu i ulažu u naše matične zemlje. U manje od 15 godina, Kina je od tehnološkog imitatora postala tehnološki lider. I taj trend se ne usporava. I kao što ističe ovaj članak Financial Timesa, rat s Iranom će učvrstiti status Kine kao svjetske supersile. Znate, nevjerojatna stvar je da je Craig jedan od najistaknutijih ljudi u povijesti kanadskog rudarstva. Mislim, ostvario je toliko uspješnih projekata. Craig, želim da svima kažeš što radimo ovdje i što se događa s Wisla Copperom. Da, apsolutno. Danas ovdje na bušaćem postrojenju smrzavamo se na oko minus 20 Celzijevih stupnjeva. Imamo 2 bušilice koje ovdje rade, ali ovaj projekta smo kupili prije otprilike 2,5 godine zbog velikog nalazišta koje se nalazi oko 3 km sjeverno od mjesta gdje smo sada. Dakle, otkrili smo znatnu alteraciju u tlu kada smo počeli s mapiranjem ovog područja.
Zatim smo završili geofizička ispitivanja, analize tla i geokemiju, što sugerira da u ovom sustavu ima mnogo bakra i velikog mineralnog potencijala. Počeli smo s bušenjem sredinom prošle godine nedaleko odavde na našem nalazištu Fera. Odmah smo napravili otkriće. Dakle, ovo je sada drugi program bušenja, ovo je druga bušotina u drugom programu. Mislim da ovdje imamo stvarno obećavajuće stijene koje ovdje vadimo. Dakle, to potvrđuje ono što smo znali, a to je da je Tera vrlo velik porfirni sustav. Imamo još jednu bušilicu, otprilike 2 km u tom smjeru, koja buši naš cilj Camp Lake. Nadamo se da ćemo tamo napraviti otkriće. Nedavno smo ovdje vidjeli jezgru, koja sugerira da je to porfirni sustav. Još nemamo nikakve analize, ali čovječe, jučer sam u toj stijeni vidio puno bakra. Dakle, ono što vidite je vrlo veliko područje porfirne mineralizacije bakra, molibdena i srebra. Dakle, ključni metali za planet, posebno za obranu. I upravo ispod naših nogu ovdje se potencijalno nalazi jedno od glavnih svjetskih porfirnih ležišta bakra. Ispod zemlje, točno ovdje ispod naših nogu, nalazi se ogromna količina bakra. Dakle, zbog toga smo uzbuđeni. U ovom programu trenutno bušimo 16 rupa. Možda ćemo ga produžiti, ovisno o tome kako će ići. Jedna od tih bušilica, ova ovdje, buši to veliko nalazište Tera koje smo otkrili, a druga bušilica testira neka od ovih drugih ciljeva i nadamo se još jednom otkriću u ne tako dalekoj budućnosti. Ovo je prva rupa s otkrića Tera koje smo napravili prošle godine. Ovo je prva rupa iz ovog programa. Počeli smo s ovim prije 2 tjedna, tako da smo na kraju prve rupe i izgleda stvarno dobro. Vidite sve što želite vidjeti, ovu vrstu feldspar. Kalijski izmijenjene stijene sugeriraju da ste u središtu porfirskog sustava. I onda počnete viđati stvari poput ovog prekrasnog komada ovdje, gdje imate puno stokverka. Mineralizacija, halkopirit, molibdenova mineralizacija u tim kvarcnim žilama. A onda imate i ove točkice bakrovog halkopirita raspršene po stijeni. To se zove diseminirani halkopirit, dakle to je diseminirana bakrena mineralizacija. Dakle, ne samo da imate bakar u ovim žilama što vam daje veću količinu bakra, već imate i ovu diseminiranu mineralizaciju. To je točno ono što želite vidjeti. Ovo je zaista prekrasan komad bakrenog porfira, pretpostavljam da je to vjerojatno više od 1% bakra, što znači da je reč o zaista dobroj koncentraciji, upravo ono što želimo vidjeti. Sjajan početak programa, oduševljen sam. Želim vam svima zahvaliti što ste ovdje i na vašoj nevjerojatnoj podršci kanalu. Obećavam vam da ću i dalje donositi najbolje uvide u globalnu geopolitiku. Veselim se što ćemo se uskoro ponovno vidjeti u našem sljedećem videu.